Hashem. Idem se tamo pa ćemo razgovarati sa ljudima, vidjeti kako se posluje, kakve su njihove potrebe, pa ćemo nakon toga biti puno, puno pametni, pa ćemo donositi taj zaključak. Možete li malo prokomentirati događaj na filozofskom? Na koji događaj mislite? Na spajanje. Mislim da nije pitanje spajanje, nego nekako suradnje, ali ja ne bih se to komentirao pitanje, dakle autonomija su učilište, neka se oni dogovore, pa kad se dogovore i ako se dogovore, može ćemo komentirati. Pa dobro, mi ćemo u svakom slučaju sa setom stimulativnih mjera, nama je potrebno za početak zadržati stanovništvo u Hrvatskoj, povećati natalitet. Jedna od onih mjera je onih 1000 eura koje smo spominjali po svakom novorođenom djetetu. Svi oni koji su ugroženi u momentu socijalno, sigurno da će im status biti popravljen, a oni koji imaju malo više, sigurno da će i osjetiti te promjere u takvim poreznim smislu. Možeš komentirati most Čiro kaj planira skala radne granje, pa ćemo se staviti? Pa vjerojatno hoće, mislim, ne znam sad točno zbog čega je stalo, ne znam taj detalj. U svakom slučaju mora se most dovršiti. Hvala.